Jučer je na sastanku američkog Feda odlučeno da se ovaj put neće podizati kamatne stope, što je pridonijelo rastu dioničkih indeksa na američkim tržištima, ali svakako i pomoglo da se održi pozitivan sentiment na tržištu kriptovaluta i pogurne Bitcoin ponovo na $35.000. Što očekivati u ovom mjesecu za cijenu Bitcoina? Da li će ovo biti November to remember? Kao i odgovori na neka vaša pitanja saznaćete u ovom videu. Dobrodošli u novi kripto pregled. Budući da je prvi po redu u ovom mjesecu, idemo na Bitcoin Monthly Return, koji nas je ove godine poprilično dobro poslužio. 11. mjesec u godini bio je pozitivan za cijenu Bitcoina u 7 od 12 puta. Ono što je zanimljivo da svaki put kad smo imali 9. i 10. mjesec pozitivne, to je onda bio i 11. Također ću u ovom slučaju poći od pretpostavke da su dionički indeksi bili 3 mjeseca za redom negativni, pa ako bi oni bili sad pozitivni, velika je vjerojatnost da će to učiniti i Bitcoin. Sad se naravno postavlja pitanje koliko. Iz ove cijele priče ću izbaciti 2013. jer iako nekad logike nema, neki zdrav razum me navodi da je preko 470% ipak malo previše. Uzmemo li onda ostale pozitivne godine, daje nam neki maksimalan rast na osnovu tog prosjeka, u ovom mjesecu od oko 24,64%, što bi nas dovelo do maksimalne cijene oko $43.000. Što nije baš da bi se kladio u to tako brzo, ali kad pogledam lijevo i kako se poklapa sa mjesečnim otporima cijeni Bitcoina, zašto ne? Biće zanimljivo pratiti razvoj situacije. Bilo je pitanja što se tiče Solane. Naravno, idealno je bilo kupiti Solanu dok je bila barem ispod $20, ali vrijeme ne možeš vratiti. Napominjem da ja nemam Solanu, ok, ali radim ovo jer je bilo upita. Solana se nalazi pred jakim otporom oko 42 i oko 47,5. I ako se odbije dolje, prva podrška je na oko $34, a nakon toga 27,5 pa 24,5. Osobno, da mi je želja nadokupiti, čekao bi na oko $25. Ako ide, dobro, ako ne, ima drugih kandidata za kupnju. Eto, samo moje mišljenje i ideja, vi naravno radite po svom. Bilo je i pitanje za Tao, da li je prebrzo rastao? Ja bih rekao da ne. Kod njega gledamo dnevni chart samo zato jer imamo manju povijest, ali u pravilu ove isprekidane linije su ključne cijene na tjednom prikazu. Tao je već nekoliko mjeseci bio u silaznom trendu, a upravo na cijenama oko $75 je bio u više navrata odbijan, što postaje jaka podrška. Tako da prva realna korekcija mi je po ovome na oko $75, a nakon toga na 65. Dao sam vam neke ideje o cijeni u nedavnom videu kako ja gledam na Tao, pa vam može dati ideju, naravno pod uvjetom da se uklapa u vaše ciljeve i planove. Dobre vijesti nam dolaze iz Tangema. Update aplikacije o kojem sam nedavno govorio u videu je napravljen ujutro, pa ako niste, ažurirajte aplikaciju. Ako ste novi u ovome, pogledajte Tangem video recenziju i naravno tko želi naručiti ima i 10% popusta uz kod kriptoevolucija. Vjerujem da će nakon ovog velikog update-a krenuti i sa pojačanim dodavanjem novih mreža za naše omiljene kriptovalute. Što se tiče cijene Bitcoina, kao što sam već rekao u prethodnom kripto pregledu, sad nam je nekad neprobojni otpor od 29 pa sve do $31.500 postao jaka podrška cijeni i dok smo iznad toga rastu mi rogovi. Šalim se malo, nemojte ući u FOMO, bit će još prilika za dobre ulaze.
pretplatnicima na newsletter sam počeo odgovarati sa viđenjem upita za neke coine koje ste mi tražili. One zanimljive ćemo naravno obraditi i u videu. Kao i uvijek, bez straha i panike kad idemo dolje, bez euforije kad idemo gore. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!